prvi dan sedmice vrlo rano žene dođoše na grob noseći mio miris koji bi jahu pripremile. Nađoše kamen odmaknut s groba. Uđoše, ali ne nađoše tijelo gospodina Isusa i dok su stajale zbunjene, na jedan put im pristupiše dva čovjeka u blistavo odijelu. Njih spopade strah te oboriše pogled na zemlju, a on im rekoše, zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje. Uskrsnuo je, sjetite se kako vam je govorio dok još bijaše u Galileji. Treba da sin čovječi bude predan u ruke grešnika i da bude razapet te da uskrsne treći dan. I one se sjetiše njegovih riječi. U Mateju piše, on nije ovdje, uskrsnuo je kako je rekao. U Marku piše, jeli idite i recite njegovim učenicima, posebno Petru, pred vama ide u Galileju, ondje ćete ga vidjeti kako vam je rekao. Kako vam je rekao. Ovdje u 6. stihu kaže ovako. On nije ovdje, uskrsnuo je, sjetite se kako vam je govorio dok još bijaše u Galileji. Sjetite se kako vam je govorio. Što? Što im je govorio dok je s njima bio u Galileji? Prvo, treba da sin čovječi bude predan u ruke grešnika. To je prvo. Drugo, treba da bude razapet. To je drugo. Treće, treba da uskrsne treći dan. To je treće. Čovjek lako zaboravlja. Gdje su mi ono ključevi? Gdje sam stavio onaj papir? Onaj dokument? Ajme, kako se zove onaj čovjek kojega sam sreo? Znam da ga od negdje znam. Ajme, gdje ono moram poći sljedeći tjedan? Komu se ono treba javiti? Ovakve stvari još i mogu proći. Ali što s tim kad se uopće ne pokušavaš sjetiti? Ostaviš, kao ja, na primjer, mlijeko da se prokuha 10 minuta i onda odeš vani. Ali eto, Bog je bio milostiv pa me vani zadržao pola sata. Ljudi, pa bude samo dima, ne bude i vatre, pa se to riješi. Ljudi ostave dijete u autu, idu shopping na 15 minuta pa se zanesu i ostavu, ali sa zatvorenim prozorima usred ljeta, pa bude svašta. Ljudi lako zaboravljaju. Ljudi varaju druge i zaborave da postoji zakon pravde. To je isto jedan oblik zaborava. Ljudi lažu i zaborave da će to kad tad doći na naplatu. Ljudi mrze i zaborave da mržnja najprije njih uništava, a ako uništi nekoga drugoga, onda će im se pogotovo njima vratiti. Jednostavno, ljudi lako zaboravljaju. Čovjek je biće koje lako zaboravlja. Toliko je zaboravan da propušta dobro čuti što govori njemu najdraže biće. Sam Sin Božji. Čovjek je toliko zaboravan da lako zaboravi što njemu govori najdraži Sin Božji. To je ovdje slučaj. Možemo slobodno biti sasvim uključeni u ovu priču i prihvatiti istinu o sebi. Da bi mogli izaći bolje.
Učenici su redom pozaboravljali najvažnije u cijeloj ovoj priči. Ono treće, da će Isus uskrsnuti treći dan. Zašto? O čemu se radi? Ili se radi o nevjeri? Ili nečemu drugom? Petar kad je prvi put čuo ovu vijest, on se orijentirao na ono drugo, prvo i drugo, bit će predan, bit će razapet. I kako reagira? Naglo, nije čuo ovu treću stvar. Dobro čuti ovu treću stvar, uskrsnuo je, daje ravnotežu ljudskom životu. Nije čuo ovu treću stvar i zbog toga je poludio. Ne, teo se tebi ne može dogoditi. I svašta je još napravio u Getsemanskom vrtu. I tako dalje. Možda je tu ključ čovjekovih svih najvećih problema. Što ne čuje dobro prvo, drugo i ovo treće. Kako vam je rekao? Nemojte čuti samo prvo ili samo drugo. Nego čujte sve. Prvo, on je bio predan. Umjesto nas, umjesto tebe i mene. On je pustio da bude predan, da bude uhićen. On je dragovoljno dao svoj život, njemu ga nitko ne oduzima, nego ga on sam dragovoljno daje. Drugo, on je bio razapet. Prikucan je svaki ljudski grijeh, svaki tvoj i moj grijeh, najstrašniji grijeh, najbezazleniji grijeh. I prikucan je, što je važno znati, najstrašniji grijeh onog drugog koji je učinio prema tebi ili prema nekom petome. Prikucano je. Nije prikucan samo tvoj. Prikucan je i njegov i njezin. Sve je prikucano. Sve je pribijeno na taj križ. Još nešto. Treće. On je uskrsnuo. On je pobjedio smrt. On je slomio moć. Da sila grijeha ima moć i vlast nad čovjekom. Koji mu se preda, koji se pokaje, ne napola, nego cijeli. Isus se cijeli predao, cijeli se čovjek treba pokajati. Sve. I za ono, zna se, zaboravi to, ljudi se mole. Molim te Bože, pomozi mi, pomozi ovome drugome, pomozi, daj mi da izdržim. A ne mole se za svoju gorčinu koju su neki drugi izazvali. Nije bitno, to je grijeh. Sjetite se što vam je rekao. Sjetite se što vam Bog govori. Ne sjetiti se znači živjeti izvitopereno ili mlako, možemo upotrijebiti bilo koju riječ sa skale. Sjetite se što je rekao. Kad se ove tri stvari, predan, razapet, uskrsnuo, pravilno shvate, uravnoteženo čuju. Ne mislim samo čuti, nego kad se to čuje i nosi i hoda s tim, onda mnoge nevolje u čovjeku i među ljudima nestaju ili su zbilja malene. Kad ove tri stvari čovjek ne čuje dobro, čuje ih krivo, i odatle, rekao sam malo prije, Petrova reakcija, njegova naglost, njegova ishitrenost u poimanju, shvaćanju, reagiranju i ko zna čemu još. Odatle ludosti ljudske, mnoge. Kad je Isus drugi put navijestio svoje uhićenje, svoje raspeće i uskrsnuće, kaže, kad oni to čuše, veoma se ražalostiše. Svi. Pogledajte, kad se neuravnoteženo čuje, čovjek lako upada u što? U neku žalost, u neki očaj. Kad se ne čuje dobro što Bog kaže, kad se ne drži riječ, čovjek upada u krah.
Marko bilježi tamo u 9.32, kad im je ovo rekao, ove tri stvari, da će biti predan, da će biti raspet, da će uskrsnuti treći dan, kaže, oni nisu razumjeli tih riječi, niti su pitali. Čovjek nešto ne razumije, nešto je tu važno, ali pročita, ali prođe preko toga. Kaže, nisu ni pitali. Čovjek, ako ne drži tu riječ, ako je ne uhvati, onda on prođe mimo nje. I to je uvertira u nevolju. U nevolju. Kad je treći put Isus navijestio, znate što se onda dogodilo? Kaže, pristupi majka Zebedevi sinova, Ivana i Jakova, jeli? I može li moj jedan sin s tvoje s desne, a drugi s lijeve strane? Matej bilježi kako su ga i sami Zebedejevi učenici to pitali. Znači, kad se neuravnoteženo to shvati, onda i poimanje o životu poslije bude izokrenuto. Teološka misao bude negdje pomaknuta. Pa i čovjek bude pomaknut, jer je pomaknut iz centra. Ne može protiv toga. Sam po sebi. Pogledajte samo koliko je neuravnoteženosti. Emocionalne, intelektualne, voljne, izazvalo u njihovo nerazumijevanje onoga i nedržanje onoga što je Isus rekao. Uostalom, to što su smetnuli da je Isus rekao da će uskrsnuti treći dan, učinilo je da su se i razbježali na posljedku, nakon raspeća. Razbježali i bili su u silnom strahu. Kad nema uskrsnuća, kad nema u životu vjernika, kad nema stvarne pobjede nad smrću, kad to nije ono nešto posebno, nešto iznad svega u životu vjernika, onda vlada nemir. I redom. Ne ljubav, strah, pakos, podlost, svašta čovjeka, jer je otvorio vrata, jer je dao mjesta đavlu. Dobar čovjek, kažu. Onda taka psovka iz njega izađe. Takva laž, takva ludost. I lako je to. Nego što ako se ne vrati, ako se ne pokaje za to, onda su to vrata za nove i teže ludosti. Tek kad su sreli ovi ljudi uskrsloga Krista, živog uskrslog Krista, stvar se promijenila. Posebno 50 dana poslije, kad je Duh Sveti sišao. Onda su i razumjeli, onda su bili potaknuti, onda su bili ispunjeni, onda su krenuli, onda je priča započela. Prava priča je započela. Susresti uskrsloga Krista. Uhvatiti riječ njegovu. Ne dio riječi, nego cijelu riječ. Oni su razumjeli i čvrsto su zatim držali ove tri stvari. Isus je predan zbog mene. Isus je razapet zbog mojih grijeha. Isus je uskrsnuo zbog pobjede na smrću nad silom grijeha koja je vladala nadamnom. Hvala ti Bože, slavim ime Tvoje. I svako jutro se vjernik budi u toj spoznaji koja je iznad svih drugih stvari. Kad se ona počne spuštat, pa je sve manja i manja i manja u stvarnosti življenja, onda nešto drugo postaje sve veće. Zakonitosti. Fizičke,
duhovne zakonitosti. Bog je Bog reda. To što mi ne razumijemo nije važno. Važno je da razumijemo ipak Božju riječ. Uskrsnuo je kako je rekao. Duboko razumijevanje i obitavanje na ova tri stupa postalo je okosnica života Isusovih učenika kroz sve generacije do dana današnjega. Ove tri istine utječu duboko na njihov život, na njihov um koji je ispunjen Kristovom mišlju i biva ispunjavan njegovom mišlju. Nije to jedan put zauvijek, nego je konstantno dragovoljno prinošenje svoga uma Božje riječi. Da Božja riječ ispunjava njegov um, vjernički um. Dalje, ispunjava i oblikuje osjećaje. Kristov mir, Kristova radost, Kristova zaštita, Kristova sigurnost vlada nad strahom, pobjeđuje nad očajem, pobjeđuje. Ne pobjeđuje samo onda kad se ne čuje i ne drži ono što je Isus rekao. Još stvar volje. Znači um, osjećaj, volja biva podređena Božjoj riječi. Biva podređena Božjoj riječi. Imamo onaj GPS, putovali smo ovih dana. E pa ja bi ovako, pa mislim da je ovako, ali pusti, staviš i on te navodi. Nekad dobro misliš, a nekad misliš da bi bilo dobro onim putem, a bude bolje onim putem s tim da je Božji GPS savršen. I on ne može umaniti ako ovaj i omane nekad. Znači podrediti se onome što on kaže, ići za njim, ne ispred njega. Da li je Isus ovo rekao? Da li se Isus ovo sviđa, što radim, što mislim, kako reagiram? Je li on sretan zbog toga? Zato su ovi učenici i svi generacijama poslije ovo svjedočili. Ove tri najvažnije istine. Da je Isus predan zbog nas, da je razapet zbog nas, da je umro, ali da je uskrsnuo zbog nas, zbog pobjede. Zbog pobjede. I to je ključ. Istinskim vjernicima tada nije važno, mogao bih dodati riječ, nije toliko važno, ili je posve izbaciti. U tom slučaju, ako obitavaju ovome, istinskim vjernicima, nije važno kada će umrijeti. Mogu evo sad otići. Mi smo prije 36 sati mogli otići evo ovako. Kad je auto iz suprotnog pravca na pola naše trake takvom brzinom uletilo u Blagoj Okuci. I ne bi stajali ovdje. Jednog dana možda će netko od nas na takav način otići. Nije važno. U svjetlu ova tri stupa, kako je Isus rekao da će biti predan, da će biti razapet i da će uskrsnuti, u svjetlu te istine, ko živi, nije mu važno kako će umrijeti, koliko dugo će živjeti. Nije važno, u svjetlu ovoga, nije važno hoće li mi se smijati zbog vjere u Isusa Krista. To uopće nije važno. Nije važno koliko će mi prijatelja postati neprijateljima. Nije važno. Nije važno što će govoriti o meni. Hoće li mi se obitelj odreći u svjetlu ovih istina. Ali ne zbog moje zasluge, zbog mog ponašanja, nego zbog vjernosti Kristu. Jer kaže Petar, ako će ko trpjeti jer čini dobro, to je Bogu ugodno. Ali ako će trpjeti zato što čini, ajme majku, to Bogu nije ugodno.
nije važno istinskom vjerniku koliku cijenu treba platiti. Njima je bilo važno ovo da je Isus Krist predan, da je razapet, da je uskrsnuo. Pavao kaže u 1. Korinčanima 2.2, kaže, između vas, Korinčani, nisam želio znati ništa drugo doli Krista, šta? Raspetoga. A tamo u Filipljanima piše, jeli, zbog njega sada sve smatram blatom i tako, evo, pročitat ću točno kao kaže, ovdje kaže, radi njega sam sve žrtvovao, sve smatram blatom, da Krista dobijem i da budem u njemu, ne pravednošću koja bi bila moja, onom koja dolazi od zakona, nego onom koja se dobiva po vjeri u Krista, pravednošću koja dolazi od Boga na osnovu vjere, da iskusim njega i silu njegova uskrsnuća. Zamislite, ne ostaje, ja se ponosim samo križom, raspetim Kristom, nego i uskrslim Kristom. I to sam ja. Ne mora ništa drugo znat, ništa drugo znat. Možemo li doći u takvo stanje? Da ne moram ništa drugo znat. Oni koji su u duhu, oni razumiju sasvim jasno ovu riječ. Ne treba dodatno objašnjavanje. Evo, Krista raspeva, Krista uskrsloga. I sad stavite svoj život. Stavimo svoj život. Svoje situacije. Stavimo. I šta Isus kaže? U svjetlu ove tri istine. Što Isus kaže? Ako mi Isus nema što reći da me zdrma, da me podigne, da me stavi na svoje mjesto, da me stavi na njegovo mjesto, onda mi nema šta, ništa drugo reći. Mogu moliti danima, mogu ovako i onako, ali ako ovo ne piza, rekli bismo ovdje, na način da prodire, onda nije dobro. I obrnuto, dobro je, jako je dobro, ako u svjetlu ove istine živimo. Zato je učenicima prvim pa dalje bilo važno da svoj život podrede Kristu na temelju ove istine, i to su učinili i znamo kako su živjeli. Sam Pavao kaže, opisuje ne samo sebe nego i druge, kaže, trpjeli smo nevolje, ali nismo bili u tjeskobi. Vidite ovo, ovo je u svjetlu ovoga predan, razapet, uskrsnuo. Kaže, trpili smo nevolje, bili smo u nevoljama, ali nismo bili u tjeskobi. Ajme, jadan ti san, šta ću ja? Ajme, život opet meni, zašto meni? Trebamo se uhvatiti i ugristi za jezik kad nam ta misao prođe ili kažemo nekome. Znate što je grozno? Duhovno grozno. Kad jedan vjernik drugome govore tako i na taj način komuniciraju i nikad nema onoga, što to govoriš? Što ti Bog kaže? S ljubavlju, sa suosjećanjem, ali jasno. Kaže Pavao da nisu znali što donosi sutra. I te kako ima korelacije sa današnjim trenucima življenja i u ovoj zemlji. Nisu znali što donosi sutra, ali nisu očajavali. Nisu imali duh očaja. Nisu bili pritisnuti, nisu imali duh očaja. Kaže, bili su i progonjeni. Znamo što je bilo. Ali kaže, nismo nikada bili ostavljeni u pogibelji. Ili, bili smo obarani. Kaže, ali nikad uništeni. Ne kaže to bilo ko. To kaže Kristov čovjek. Dakle, za kršćanina vrijedi primjerice. Ako si cijeli život pošteno radio, a onda te degradiralo zbog poštenja, to te ne baca u tjeskobu. Jer živiš u svjetlu. I moj gospodin je predan, razapet, jer je razapeta i ta tjeskoba. Pobjeđena je, ne moram biti u njoj, uskrsnuo je,
jednog dana će ovo sve proći. Na koncu konca ovo nije moje mjesto. Idemo dalje. Bože, ti si onaj koji će providiti. Oprosti mi za trenutke moje gorčine. Ne želim niti trenutke. Znamo, nećemo biti savršeni skroz do kraja ovog vijeka, ali idemo prema tome. Hajdemo biti odvažni. Hajdemo Kristovom riječju lupiti po svemu onome što nas priječi, što nas tare, što nije Bogu milo. Ništa drugo reći ne treba. Ili stalna strepnja, tiha nervoza, to je ubojica kršćanskog života. Jedna svakodnevna strepnja, tiha nervoza, to je ubojica kršćanskog života. Ponekad Satana zna da ne može na velika vrata, ali može stalno, kroz na mala vrata, stalno puhati svoj vitar. I s vremenom napraviti darmar. Takav je. Takav je. To mu je posao. Ne moramo tako. Možemo živjeti u svjetlu ovoga što smo govorili malo prije. Netko drag ti je teško bolestan. To je redovita pojava. Ne postoji izuzetak. Živi u svjetlu onoga što je Isus rekao. Biću predan, biću raspet, ali ću uskrsnuti i pobjedit ću smrt. Ako čovjek drag, kogod da jest, nije u Kristu, ono što je do tebe, moli, zazivaj, pričaj, traži prigodu. Pa i ako je ne budeš imao, ne znači da čovjek neće biti spašen, možda u zadnjim trenucima, kad nigdje nikoga nije bilo, će se dogoditi nešto. Sam Bog zna. I ne moraš biti, iako čovjek ode u tjeskobi, u očaju, u depresiji, ne moraš, jer je na križu pobjeđeno je to. I tvoj osjećaj, tvoje osjećanje. Možeš biti tužan jedno vrijeme, ali tuga prelazi u nadu, a ne u očaj. To je Krist. Zato je došao. On je došao da donese život. Kakav život? U izobilju. U izobilju. I tek to onda može biti i posebno svjedočanstvo. Ondje gdje jesi, gdje jesam, biti svjetlo. Živjeti u svjetlu ove tri istine. Predan, raspet, uskrsnuo. Znači živjeti u svjetlu. Znači biti svjedočanstvo. Ako glorificiraš muža, ženu, prijatelja, ne znam koga, dijete, razočarat ćeš se. Živi u svjetlu. Isus Krist je predan. Isus Krist je razapet. Isus Krist je uskrsnuo. Konačno. Što mi, koji se zovemo ili jesmo kršćani, što mi očekujemo od ove zemlje? Što mi očekujemo od ovog života na zemlji? Što mi očekujemo od svjetovnih vlasti? Može se potrefiti da živiš u nekom vremenu kad je to malo bolje, ali što očekuješ od njih? Što očekuješ od čovjeka? Što očekuješ od posla, od karijere? Od kuće? Da ti mir donesu, da ti sreću donesu, da ti radost donesu. Sve to, ako je život uravnotežen na temelju ove tri istine, onda to će čovjek Boži znat s time. I to će biti podređeno onome glavnome što je Bog zamislio za njegov život. Da bude svjedok za njegovu ljubav, za njegovu milost, za njegovu istinu, za njega samoga, da bude njegov svjedok, propovjednik, kako god, i da koristi mjesto gdje ga je Bog stavio, doveo, uveo
lansirao da bude tamo gdje jest, u radosti koja jest svjedok, u nevolji koja jest svjedok i svjetlo Božje. I one se sjetiše njegovih riječi, ove žene koje su došle na grob. I one se sjetiše njegovih riječi, posebno ovoga trećega, da će uskrsnuti. A tri puta je govorio, ne bilo tko i ne bilo zašto, znao je on kakav je čovjek. Čujemo li samo četvrtinu evanđelja, čujemo li samo dvije trećine evanđelja, čujemo li samo 90% evanđelja, čujemo li stvari koje nam odgovaraju, hoćemo li odlučiti čuti cijelu riječ Božju. A posebno važno kad smo sami kući, kad stojimo pred tom riječju. To je važno. Dok hodamo, živimo, mislimo, dok se družimo s ljudima ovakvima i onakvima, primjenjujemo li samo dio evanđelja? I pogledajmo što se dogodilo onoj dvojici na samom kraju, onoj dvojici na putu za Emaus. Isto Luka 24. poglavlje. Mi znamo da su oni bili razočarani. Mi znamo da su oni bili nikakvi, da su bili u očaju, u strahu i tako dalje. I sad je zanimljivo ono što je Isus rekao, poznato vam je većini, barem ja ću pročitati samo taj jedan stih. Na to im on reče, o ljudi bez razumijevanja i spore pameti za vjerovanje svega što su proroci govorili. Zar nije trebalo da to Mesija pretrpi, da uđe u svoju slavu i počne od Mojsija, te sljedeći sve proroke protumačim što se na njega odnosilo u svim pismima. Ovo je zanimljivo. Kasnije, kad je došao među učenike svoje, kaže da su bili zbunjeni i u sumnjama. Zašto ste zbunjeni i zašto sumnje u vama? Pogledajte koji svi osjećaj kad se ne uzme cijela riječ. Razočaranost, nemir, strah, zbunjenost, sumnja. A svaka za sebe je razarajuća. Samo jedna stvar. Kaže, i spore pameti. Što znači spore pameti? To znači da od onog trenutka kad si mogao držati čvrsto, da je prošlo određeno vrijeme i u tom međuvremenu koje može biti duže ili kraće, stane svega i svačega što ne valja. Strah, tjeskom, ovo što smo pričali. Zato on kaže, vi ste spore pameti. Nemojte biti spore, nemojte sporo shvatiti. Nemojte shvatiti za godinu, nemojte shvatiti za 20 godina. Super ako je za 20 godina. Ali nemojte shvatiti prekasno. Za vjerovanje kaže svega što su proroci govorili. Neprijatelj je od početka kazao svoju riječ. Zar vam je Bog rekao? Tako. A Isus kaže, sjetite se ovoga što vam kažem. Sjetit ćemo se samo ako se ispunjavamo duhom, njegovim mislima, njegovim riječima, ako non stop priklanjamo svoje srce, prigibamo svoja koljena njemu, koji je predan, koji je raspet, koji je uskrsnuo. Isus obećava i nama, a branitelj kojega ću vam poslati, učinit će da se sjetite, Ivan 14, svega. A sjetit će se oni koji ga zaista ljube. Njega koji jest, ne svoju sliku o njemu, nego njega koji jest, koji je objavljen ovdje. Neka bi Bog, Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti, svakome na poseban način govorio kroz ovu riječ i donio da donese plod. Neka je slavljeno ime Božje i kaže u jednom psalmu, neka rekne Izrael, vječna je ljubav
njegova. Kaže, neka rekne. Neka crkva Božja rekne ovog trenutka. Vječna je ljubav njegova. Amen.